Nevijari Guto, Tamara Brusić, Duško Jeličić Dule i Mauro Staraj pobjednici su ovogodišnjeg festivala Melodije Istre i Kvarnera. Njihova pjesma Da bi moj kletu osvojila je srca publike te uvjerljivo slavila na finalu u Crikvenici. Ma, prekrasno. Evo, konačno, mirakolo. Ma, lijepo nam je bilo. Evo, zračili smo energijom. Evo, svi, a počevši od njega. On nam je svima punilo baterije. Činjenica je da nikad niki od nas koliko god smo bili na Miku pojedinačno ni bili prvi. Uvijek su to bila druga, treća mjesta. I evo konačno sad zajedničkim snagama neočekivano moramo priznati od iznenađenja Opatije po onda vreke. Do suradnje je došlo spontano, a vesela skladba u aranžmanu Maura Staraja, za koju je glazbu i tekst napisao Robert Pilepić, pokazala se kao pun pogodak. Mogu ja samo reći evo, da sam presretna da sam upala u ovu ekipicu mladih, jer su predivni, jer ono, sam je, evo, ko jedno, svi skupa, ko da se znamo 100 leti da delamo skupa. A to je možda malo mi falilo, ono, nostalgija za vrijeme kad sam radila u Sedmicama, opet evo, kvartet. Miki je i tako, svi znamo, festival druženja, festival ljubavi i cijela ova priča se stvarno poklopila onako kako je baš trebalo biti i ljudi su to prepoznali. Evo, mi računamo da bi moj kletu opet šli na miksa. Sad vidjet ćemo da li će to biti kvartet. O tri kraja, do čiste sreve, na belom glavu stavi klobu. Drugu nagradu Stručnog osjenjivačkog suda, nagradu Beseda Novog lista i onu njemu najdražu, Zlatni mikrofon za najbolju interpretaciju, dobio je Mario Lipovčak-Batifijaka i skladba Mesopust. Drago mi da je publika i žiri zapravo osjetili da sam je dobro prenio, jer je onako i molska i postoji to jedno ludilo tog tipa koji luta sam po selu i baš sam sretan. Ono, i drugačiji mik po svemu, jer sam do sad bio i ulozi voditelj, i ulozi pjevač, ovo je prvi put da sam ulozi jednog i drugog, pa sad mi dali, moram ići pospremati jer su rekli da moram i čistiti za kraj, poprostiti, evo idem čistiti binu jer sve radim na miku, hvala. Po mišljenju Stručnog osjenjivačkog suda, najbolja skladba festivala bila je Fermaj se malo u izvedbi Daniela Moskarde i Alena Vitasovića, dok je prvu nagradu publike u Crikvenici te treću sveukupno dobila Klapa Tić s pjesmom Na ovoj punti. Bio je ovo veliki povratak Mika u grad, iz kojeg je izbivao pune 43 godine. Ljudi zovu karte ono pošto poto da se dobije. Čujte, Mik nije samo festival, on je jedan brend, naš izričaj, čakavština, njegovanje te čakavske tradicije domaće uz pjesmu. Pa to ne more bolje biti. Prva liga. Pjesme. Fenomenalne. Bilo je dobrih pjesama, oni fino to slože, dobri pjevači, odličan orkestar, dobro smo se zabavili. Vrlo lijepo, krasno, čestitke organizatori izvođačima. Vrlo lijepih pjesama ima, baš je prekrasno. Pjevni koji će se sigurno još dugo slušati, pogotovo u ovom lipom kraju. Unatoč pandemiji Mik nije posustao. Prošle godine održana je samo jedna večer, a ove godine tri. Prva u Opatiji, druga u Rijeci, a finalna u Crikvenici. Svi kažu, jasno, uvijek svi hvale ono što rade, to je normalno, ali definitivno jedna povratna informacija svih uključenih i ljudi koji objektivno ocjenjuju da je to sigurno unatrag, ako koliko prate neki 10 godina, najbolji festival do sada. Točka na i ovogodišnjeg Mika bio je spektakularan vatromet kojim je zaokružena finalna festivalska večer u kojoj je pjesme predstavilo čak 19 izvođača.